Ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan, u emisiji gledajte. Spasilačke ekipe u Turskoj spasile tri osobe, među kojima i dijete, nakon što su 296 sati proveli u ruševinama. Nakon što je Refik Len dokazao da je poslao molbu liderima stranaka SDA, SDP-a i HDZ-a BiH da odluče tko će biti predsjednik i dopredsjednici federacije, predsjednik SDP-a Nermin Nikšić poručio da je opstrukcija, nažalost, očekivana. Najbolja BH skijašica Elvedina Muzaferija osvojila srebrnu medalju u spust utrci u okviru Europa kupa u Švicarskoj Crans-Montani. Spasilačke ekipe u Turskoj spasile su tri osobe, među kojima i dijete, iz ruševina sravnjene stambene zgrade gdje su proveli 296 sati od prošlotjednog potresa, objavila je turska javna radiotelevizija. 13 dana od razornog potresa u kojem je poginulo više od 46 tisuća osoba, niti Turska niti Sirija još nisu objavile koliko ljudi vode kao nestale. Brojne međunarodne spasilačke ekipe napustile su ogromno područje pogođeno zemljotresom, dok turski spasioci i dalje pretražuju ruševinu, pokušaju da pronađu još preživjelih. Porodicama onih koje vode kao nestale, spasilački napori daju i snagu i nadu da će njihovi najmiliji biti živi izvučeni, pa danima iščekuju pored porušenih domova. Allah najbolje zna. Jedino im On može spasiti živote, unucima. Ne znamo. Spasioci kažu da su mrtvi, ali nismo sigurni. Iz humanitarnih organizacija kažu da će preživjelima biti potrebna višemjesečna pomoć jer je uništeno mnogo ključne infrastrukture. U Turskoj je, kako navode tamošnje vlasti, uništeno oko 264.000 stambenih jedinica, mnogo je onih koji žive na ulicama pored ruševina zgrada u kojima su nekad živjeli. Porodica Erdem iz Adijamana, čija se četvorospratna zgrada urušila za manje od 10 sekundi nakon početka zemljotresa, trenutno živi u šatoru. Pod ruševinama je 17-godišnji Taha snimio mobitelom svoj, kako je tada vjerovao, oproštajni video. Mislim da je ovo zadnji video koji ću ikada za vas snimiti. Čini mi se da sam mrtav. Na mojim stopalima je skoro pola tone. Stopala više ne osjećam. Vjerovatno sam povrijedio glavu dok sam se izvlačio iz onog dijela. Tahu i sve članovi njegove porodice su spasioci izvukli žive ispod ruševina. Maljem i mašinama su razbili veće krhotine, a onda napravili otvore kroz koji smo se izvukli. Izvukli su nas i prevezli nas do moje sestre. Taha je već bio tamo. U tom trenutku sam imala sve na svijetu. Nije mi ostalo ništa, ali imam svoju djecu. Skoro 10.000 povrijeđenih avionima Turske vojske i Ministarstva zdravlja prebačeno iz područja pogođenih zemljotresima u bolnice u Istanbulu. Njih skoro 1400 još je na liječenju, dok je oko 7800 otpušteno iz bolnice. Posebno je teška situacija u Siriji. U toj zemlji u kojoj već 12 godina bjesni rat, najveći broj žrtava zemljotresa je na sjeverozapadu, kojim upravljaju pobunjenici koji ratuju protiv snaga predsjednika Bašara el-Asada. Nastojanja da pomoć stanovništvu u tim područjima stigne otežavaju sukobi vladinih snaga i pobunjenika. Ponovo su počela borbena djelovanja prvi put od katastrofe, pri čemu su vladine snage granatirale okolinu Atareba, grada koji drže pobunjenici i koji je teško pogođen zemljotresom. Međunarodni komitet Crvenog krsta apelovao je da se omogući isporuka pomoći iz Damaska do sjeverozapada zemlje. Kako kažu, iz zemljotresom pogođenih oblasti problem nije samo smještaj, već hrana i lijekovi. Neophodna su nam sredstva za svaku vrstu medicinske pomoći. Nemamo načina da ukažemo pomoć povrijeđenima, žrtvama zemljotresa. Potrebna nam je logistička podrška i osoblje. Svjetska zdravstvena organizacija pozvala je međunarodnu zajednicu da hitno donira 84,5 miliona dolara za hitne zdravstvene potrebe u Turskoj i Siriji. Sredstva će biti namijenjena za lijekove i druge medicinske potrepštine, kao i za aktiviranje mreže timova hitne medicinske pomoći da bi bile osigurane osnovne zdravstvene usluge i zalihe. Beživotno tijelo nogometaša Cristiana Acua pronađeno je u ruševinama u turskom gradu Antakije 12 dana nakon razornih potresa. Vijest je priopćio njegov agent, prenijeli su turski mediji. Potraga za nastradalim nogometašem trajala je od 6. veljače, no nažalost bez sretnog ishoda. Acu je imao 31 godinu, a u Tursku je došao početkom ove sezone i bio je član Hatayspora. Između ostalih igrao je još za Porto, Chelsea i Newcastle. Dan prije potresa bio je jedini strijelac pobjedi Hatayspora nad Kasimpašom. Drugi je dan 59. konferencije o sigurnosti u Minhenu. Veliki broj šefova država i vlada, ministri, međunarodni stručnjaci te predstavnici međunarodnih organizacija i civilnog društva razgovaraju o globalnoj sigurnosti.
U središću pozornosti je ruska invazija na Ukrajinu. Prvi put od 90. godina na skup nisu pozvani ruski dužnosnici. Otvarajući jučer konferenciju, njemački kancelar Olaf Scholz je pozvao zapadne saveznike da udruže snage i dostave tenkove Ukrajini, ističući da je Njemačka u tome spremna preuzeti vodeću ulogu. Konferenciji nazoče i predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto, ministar vanjskih poslova naše zemlje Elmedin Konaković, kao i glavni ravnatelj Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine Osman Mehmedagić. Nakon što je Refik Lendo, izabrani član rukovodstva federacije, kazao da je poslao molbu liderima stranaka SDA, SDP-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine da odluče tko će biti predsjednik i dopredsjednici federacije, oglasio se predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. Kaže, opstrukcija je nažalost očekivana, te da je Bakir Izetbegović od početka najavljivao da će blokirati uspostavu vlasti ako SDA nije dio većine. Time se, tvrdi Nikšić, SDA promaknula u glavnog zagovornika ideje legitimnog etničkog predstavljanja. Naglasio je da ne očekuje da će se nešto promijeniti nikada je u pitanju blokada formiranja federalne vlasti, te da visoki predstavnik jedini ima na raspolaganju alat za deblokadu. Refik Lendo očito nije informiran da postoji jasno izražena parlamentarna većina u oba doma, te da bez obzira na podršku SDA i njenih partnera ne bi mogao biti izabran u rukovodstvo federacije bez podrške te većine. Njegovo pismo je još jedna dimna zavisa i SDA-u unaprijed isplanirani korak odugovlačenja i odvraćanja pažnje od činjenice da rukovodstvo federacije BiH ne uspostavlja većinu, nego potvrđuje da ona postoji. Lendo treba razgovarati sa gospođom Bradara i gospodinom Stojanovićem i završiti obavezu imenovanja predsjednika Federacije BiH. Sve drugo je igrokaz u kojem SDP sa partnerima neće učestvovati. Projekt Vizualizacija nepoznatog Balkana fokusiran na Bosnu i Hercegovinu i Srbiju došao je do novih arheoloških spoznanja. Iskopavanje Arheološkog instituta Austrijske akademije znanosti je otkrilo početke poljoprivrede na Balkanu, te tehnike i obrede kremiranja u brončanu doba, a sve je predstavljeno u izložbi Zemaljskog muzeja. Zemaljski muzej vodi publiku kroz postere i edukativni film u davnu prošlost. Predstavljena su otkrića iz 2000. do 1000. godine prije nove ere i prvi put uključuju i posmrtne ostatke iz tog perioda. Geofizička snimanja su rasvijetlila i misteriju zemljanih semberskih humki. Međutim, interesantno je da niko nikad nije znao o čemu se tu radi. Eto, bile su neke narodne priče, to su neke osmanske kule, što nema baš puno logike da su kule u sred polja. U dvije godine smo istražili tu jednu humku za koju se ispostavilo da se radi o ukopnom mjestu koje je korišteno kroz hiljadama godina. Ostaci gozbi i životinskih kostiju te različiti simbolički predmeti pronađeni u grobnicama upućuju na ritualni način života, te da je riječ o mjestu koje je stoljećima smatrano svetim. Definiranju prirode i stanovništva pomoglo je i otkriće nekropole Kopilo u Srednjoj Bosni. Ovo istraživanje u okolini Zenice je jako bitno zato što nismo imali nikakve podatke o sahranjivanju pokojnika iz perioda kasnog bronzanog i ranog gvozdenog doba, znači na tlu cijele Bosne, takvi podaci nisu postojali. Ova nekropola je prva koja je otkrivena i to je neki kamen temeljac. Na Balkanu, a tako i u Bosni i Hercegovini, postoji izvjestan kontinuitet arheoloških istraživanja, ali do sada bez mogućnosti preciziranja egzaktnih datuma. Međutim, ovo specifično otkriće je prvi korak pri kreiranju jasne linije prehistorije i pozicioniranju Bosni i Hercegovine na arheološku sliku svijeta. Indijanci sa cijeloga teritorija SAD-a su doputovali u Južnu Floridu na godišnji sajam plemena Seminole i Powwow, kulturna druženja koja održavaju mnoge zajednice američkih domorodaca i prvih naroda. Održan u kazinu Seminole Hard Rock u Hollywoodu trodnevni događaj je okupio stotine osoba u slavlju indijanske kulture, uključujući ples, nošnje, glazbu i hranu. Powwow je tradicionalno okupljanje američkih indijanaca na kojem se plemena jednom godišnje ponovo povezuju nadoknađujući izgubljeno. Svečanost je započela tradicionalnom ceremonijom velikog ulaska u kojoj su učesnici odjeveni u narodne nošnje plesali u krugu uz pjevače i bubnjare. Kad plešemo, razmišljamo o tome da unesemo dobru energiju. Plešimo za ljude, pogledajte starije i djecu, pogledajte one koji nas gledaju, promatraju.
Organizatori kažu da je bilo predstavljeno više od 200 plemena iz cijele zemlje, uključujući Kaliforniju, Južnu i Sjevernu Dakotu, Minnesotu, Oklahoma, New York i državu Kanadu. Mislim da je stvarno jedinstveno da mnogo različitih domorodaca dolazi ovdje na Floridu. I stvarno je super što dolaze iz daleka da posjete naš pow-wow. Ove godine je jubilarni 50. put da je pleme Seminole bilo domaćin proslave, a prvi put u 3 godine zbog COVID-a. Hard Rock International sa sjedištem na Floridi u vlasništvu je plemena Seminole. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros u našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najniža temperatura zraka izmjerena u 7 sati bila je u Livnu -2, a najviša u Bihaću 9 stupnjeva. Danas će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano vrijeme uz umjerenu na oblaku. Vjetar slab do umjeren, južni i jugozapadni. Dnevna temperatura od 11 do 18 stupnjeva. U dnevniku toliko, hvala vam na pažnji i doviđenja.